Igraj glavom! Ajde daj, igraj glavom, a u smislu neki slogan. Pa ko se s drogom bavi, neće do, daleko dogurati. Deset godina iza nas, ovo je deseta godina naše kampanje protiv bolesti i ovisnosti Bježivija, koju smo prije 10 godina pokrenuli u suradnji sa agencijom Čempres, i pozdravljam gospodina Mirja Bosutka iz agencije. Prije 10 godina smo krenuli sa kampanjom koja je bila usmjerena učenicima završnih razreda osnovnih škola, srednjoškolcima i studentima. Ja moram na početku prvo zahvaliti svim onima koji su ovih 10 godina pomogli da ova kampanja zaživi, da ostvari rezultate, i svim onima koji su bili uključeni, prvo učenici. Ovako, znači natječaj je bio otvoren od 1. listopada 2012. godine do 31. prosinca 2012. godine. Ono što mogu reći je da je na natječaj stiglo zaista puno radova i učenici i studenti su se potrudili zaista dati svoj kreativni doprinos i nama kao stručnom povjerenstvu nije bilo nimalo lako odlučiti se brzo za najbolje slogane. Lijepo se osjećam, hvala svima na nagradi. Želim reći da je ovo sloganje napravljeno zajedno s mojom curom, to je zajednička ideja. Ne znam, evo, dobro sam, sretan sam, baš ću nesvijest, evo, tako da, okej, okay, adrenalin pere. Nacrtao sam jedno, kako jedan čovjek slobodan trči bez napada droge, alkohola i pušenja, i to je bio čak i moj cilj. A to se ne sjećam što je bilo prije 10 godina. Pa ne, uglavnom bilo je to vizionarski put, moram reći, još uvijek sadašnjeg župana Ivana Jakopčića i agencije Čempres, da se krene u jednu preventivnu akciju protiv bolesti i ovisnosti koju smo nazvali Bježivija, jer je to bilo potrebito, pošto i po istraživanjima u Istarskoj županiji problem droge ekipiran od strane roditelja kao problem broj 1 u Istarskoj županiji. Tako da smo zasukali rukave, kao što vidite sada, ne, jednu akciju koja je doživjela 10 godinu, mislim da su neki rezultati polučeni i da ćemo na takav način još uvijek biti na prvoj crti bojišnice u borbi protiv droge i sljedećih godina. Hvala. Ko se drogira, taj ne profitira, ili ako uzimaš drogu, moli se Bogu. Nakon za natječaj. Više informacija na www.jezicrticavija.com.